Darko Glišić, Vučić nam je večeras rekao na sastanku u SNS-u da će da se povuče. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je na sastanku sa najbližim saradnicima u centrali stranke da će se povući sa mesta predsjednika, preneo je čelnik izvršnog odbora SNS-a Darko Glišić. Mediji prenose da je na sastanku bilo nesuglasica i poziva da se odbiju pregovori sa SAD i EU. Na te nesuglasice je, kako se navodi, reagovao predsjednik Vučić i rekao da ako neko misli da može bolje od njega da vodi državu, on je spreman da im to prepusti, i potom otišao sa sastanka. Darko Glišić je nakon sastanka izjavio za TV Pink da ako predsjednik Vučić ostane pri svome da podnese ostavku, da je to kraj SNS-a i kraj karijere koju je SNS imala na političkoj sceni Srbije. Nakon toga sledi, smatra, nešto što je, kako je rekao, najcrnji i najgori scenario za Srbiju koji ne sme ni da zamisli. Bilo je, kaže, teško veče. Iako nije obrazložio da li je predsjednik rekao u kojim okolnostima će podneti ostavku, da li na mesto predsjednika stranke ili republike, Glišić je ponovio da ako je podnese i ako ostane pri tome, to je nešto najgore što će se desiti Srbiji. Predsjednik Vučić će, kako je najavljeno, u ponedeljak prisustvovati sednici vlade Srbije koja počinje u 11 časova. Najavljeno je i da će se građanima Srbije obratiti u 20 časova.